وبرا بوالدتي. Pred odlazak na putovanje nastoj da se, nakon što to učiniš sa drugima, na kraju oprostiš sa majkom. Neka ona bude posljednja koju ćeš vidjeti. Pokušaj da izlazak od nje bude definitivan polazak na putovanje. Tako ćeš, nadati je se, imati koristi od njene dove koja će, ako Bog da, biti primljena. Za vrijeme putovanja nastoj da joj se svakodnevno javiš, pa makar na trenutak. Koliko ćeš joj samo radosti donijeti, a brige, tuge i straha odagnati. Nakon povratka sa putovanja trebaš prvo nju sresti i poselamiti, sjesti sa njom i uvjeriti je da si se sretno vratio. Nemoj ni pomišljati da susret sa njom ostaviš za kasnije ili da nije pogodno vrijeme da je posjetiš, ma koje doba bilo. Majka ne može biti rahat sve dok svojim očima ne vidi svoje dijete i dok joj se one ne obraduju njegovim dolaskom. Kako onda opisati majku Bošnjakinju? Ona se sikira za svakoga, samo ne za sebe. Ona se nikome ne žali, a svome srcu prima svačiju bol. Ona se od tereta povila, a nikada nije kazala da joj je teško. Ona nas hajr dovama ispraća u školu, vojsku, fakultete, borbu, na posao i nigdje nam ne da otići dok se ne nahranimo. Ona nas dočekuje sa majčinskim osmijehom i toplom hranom i najsretnija je kada sve pojedemo. I šta sve nije moja i tvoja majka, brate i sestro, pa joj sve to vratimo lijepim osmijesima, zagrljajima, pažnjom, poklonima i dovama, a one zaslužuju
mnogo više od toga.